Ali kada govorimo o Božjoj ljubavi, ona nam se možda nekad čini i malo daleka, jer ju trebamo doživjeti ovo kroz ljubite jedni druge. To se ponajprije događa u braku. Ja volim reći mladencima kad ih vjenčam, molite i volite da vam brak bude mrak. Ne crkavica, da se nešto tamo razvlači, nego da bude nešto lijepo. I evo, to je ponajprije, rekli bismo, odnosi se na poziv bračni, na poziv svećenički, na poziv redovnički, gdje smo pozvani utjeloviti tu Božju ljubav, evo, kroz neke male geste. Sjećam se jedne curice, otišla je do svoje susjede koje je umrlo dijete. I ta malena curica se vratila doma svojoj mami i kaže, pita je mama, što si radila, što si... Pa kaže, išla sam tješiti susjedu. Pa ti si mala, kako si ti mogla utješiti? Pa kaže, kad je plakala, ja sam joj brisala suze. Vidite, mi osjetimo, i kad osjetimo Božju ljubav, utjelovljenu kroz ljubav naše braće i sestara, bračnog druga, mi se brzo mijenjamo. Evo, sabor izglasavaju toliko zakona kako imati bolju državu, bolji svijet i tako dalje. To mora početi od srca. I čovjek zapravo treba to Kristovo srce, čiji osjećaji se prenose u srca vjernika i tu vjera postaju djela. Jer vjera bez djela je mrtva.